danas ćemo upoznati jedan novi glazbeni instrument koji se zove rog ili horna i upoznat ćemo glazbenika gospodina Zorana Katića koji je član simfonijskog orkestra Hrvatskog radija i televizije. I neću vam dalje ništa pričati, lijepo se naslonite i uživajte u sljedećem filmu. I pozdrav veliki gospodinu Zoranu. Bog svima, ja sam profesor Zoran Katić, član sam Simfonijskog orkestra Hrvatske radio televizije. U sljedećih 10 minuta ispričati ću vam kratku priču o rogu. Započeti ćemo kratkim pitanjem za sve vas. Ako je instrument rog, kako zovemo osobu koja svira rog? Trubu sviraju trubači, možda smo mi rogači. Udareljke sviraju udarekaši, možda smo rogaši ili možda rogonje. Zbog takvih lomljenja jezika, u početku smo se nazvali kornisti. Da bi nakon nekog vremena neko se sjetio da to ne zvuči lijepo, pa su nas prozvali rogisti. Nadam se da u budućnosti više nećemo mijenjati ime. Drugo pitanje, kada je rog nastao? Da bismo odgovorili na njega, moramo poći u mislima u davna vremena, kad su naši daleki preci još uvijek živjeli u špiljama, lovili su životinje, sakupljali su hranu po šumama i bilo im je dosadno. Zato su se zabavljali na druge načine. Crtali su po špiljama, pjevali su, plesali su. A uz to bi bilo lijepo imati nekakvu glazbu. Tada nije bilo dućana u kojima bi mogli kupiti instrumente. Nakon nekog vremena shvatili su da su rogovi ulovljenih životinja šuplji i puhanje u njih proizvodilo je zanimljive zvukove. Zamislite samo ogroman rog velike životinje poput mamuta. A tamo gdje nije bilo velikih životinja s rogovima, recimo na otocima, naši preci ponekad koristili su velike školjke. Da bi vam dočarao zvuk takvog roga, idemo pokušati oponašati jednu životinju. Pogodite što bi bilo ovo. U pravu ste, to je bio urlik slona. Rog se tokom stoljeća koristio kao signalni instrument. Zvukom roga pokretale su se vojske. Rog bi služio za signale u lovu. Čak je služio i kao signal za dolazak pošte. Zamislite da umjesto poštara koji vam zvoni na vratima, imate poštara s malim rogom. Sad bih vam pokazao kako sviramo na ovom instrumentu. Prvo, moramo puhnuti u usnik. Nema zvuka, zašto? Zato što da možemo svirati, moramo biti malo nepristojni. Moramo prtuckati. Slušajte. Zatim prislonimo usnik, ponovimo isto. Na taj način dobivamo zvuk. Instrument ga oblikuje i uljepšava. A sada će vam moj kolega iz tehnike HRT-a pokazati kako kod kuće složiti instrument. Na taj način objasnit ćemo kako rog proizvodi zvuk. Bog svima. Za slaganje ovog instrumenta trebaju nam cijevi, ljevak, bočica sa dudicom i malo izolir trake. Za početak, rog ima puno cijevi. Kad bi ih izravnali, bile bi dugačke gotovo 6 metara. Za naš rog dovoljno će nam biti 1,5 do 2 metara. Cijev zamotamo u krug. Može biti nekakvih 30 do 35 cm. Zalijepimo sa trakom za izoliranje na jednom kraju. Onda na drugom kraju. Stavimo ljevak s ove strane. Zalijepimo ljevak. Ono što je bitno da vam roditelji cijev odrežu što je moguće manje oštro. Ako to ne mogu, neka nalijepe komadić trakice. I sad smo dobili instrument na koji možemo svirati. Poslušajmo. Ili ako uzmemo
Dunicu zbočice, ona ne glumi usnik. Poslušajte ovo. Hvala kolega. Čuli smo kako zvuči instrument koji je složio kolega. A sad idemo upoznat pravi instrument. Poslušajte kraj Malerove prve simfonije. Poslušat ćemo ovaj isti ulomak s našeg koncerta 2013. godine. Kompozitor je to napisao, a dirigenti nam ponekad dozvole čak da na ovom mjestu ustanemo i sviramo studenčima. Maestro je možda bio malo ljut na nas tada, pa nam ipak to nije dozvolio. Idemo čuti. Rogu može svirati svatko, i djevojčice i dječaci. Samo je potrebno malo volje i truda. Ako mene pitate kada sam počeo svirati, to je bilo dosta kasno, negdje sa 12 godina. U početku nisam baš bio zainteresiran za instrument, ali ljubav se razvila kasnije kroz odlaske u kina. Više sam ponekad slušao glazbu nego gledao sam film. Kad sam počinjao svirati rog, instrumenti su bili preveliki za djecu. Danas ga možete već početi svirati u drugom ili trećem razredu osnovne škole. Zašto? Zato što postoje mali instrumenti. Pogledajte, ovdje imam jednu bebu instrument. Poslušajmo kako zvuči. A čim malo narastete, u ruke ćete dobiti veći instrument. Ovdje imam jedan takav. I veliki, i srednji, i mali zvuče gotovo isto. Da bi vam to pokazao, odsvirat ću vam jednu Mozartovu melodiju. Idemo, kolega!